uključeni. Bit ove odluke koja je došla sinoć kasno na večer na znanje i na informaciju da je od ukupnog zahtjeva MOL-a koji je iznosio 1,1 ukupni zahtjev. Sud nije prihvatio, međutim sud je odlučujući u biti zahtjeva MOL-a u velikom dijelu odlučio u hrvatsku korist. To je ono što je isto tako važno. Dakle, oni dijelovi, da ja sad sve to ne ponavljam što u priopćenju, vi ćete to sve skupa citirati, koje je MOL htio, sud nije dosudio na način kako je to zahtijevao MOL. U onom dijelu kojem je odlučeno korist MOL-a, riječ je o tome da je Hrvatska na štetu MOL-a povrijedila ugovor o energetskoj povelji, prije svega kad je propustila liberalizirati tržište plina, to je razdoblje 2011-2014. A i tako, isto tako i 2014. kada je vlada donosila određene odluke koje su regulirale tržište plina u veljači 2014. Hrvatska prema ovom pravorijeku mora MOL-u nadoknaditi dio troškova u postupku, to oko 1 milijun eura, što je tek oko 2% troškova koju je naknadu MOL tražio od Hrvatske. Uz ova 184 milijuna treba će pridodati zatezne kamate. Stručnjaci i savjetnici sada proučavaju ovaj pravorijek i podrži dokument na 216 stranica, ovo je detalja. Oni će ga analizirati i nakon toga kada njihova mišljenja, kad sve sagledamo, donijet ćemo odluke o daljnjim koracima. Još jednu stvar reći koja se dosta rijetko spominjala do sada, ne znam da li se u biti uopće zna, a to je da je zbog osjetljivosti ovoga postupka i njegove povezanosti s poslovanjem INA i kaznenim postupcima koji su se vodili, dakle još 2015. dvije su se strane dogovorile da je postupak povjerljiv i da se pravo je ne objavljeno. Dakle, to je ono što je dogovoreno još 2015. davno prije naše vlade. Mi poštujemo međunarodno pravo, poštujemo odluke međunarodnih sudova i tribunala, inače u ovom slučaju, i na taj način ćemo se ponijeti prema ovoj odluci. Zadržavamo pravo razmatranja mogućnosti korištenja pravnih mehanizama koje nam stoje na raspolaganju u odnosu na ovaj pravorijek, ali o tome ćemo odlučiti kada proučimo svu ovu dokumentaciju detaljno i konzultiramo se sa savjetnicima. Postupak koji se vodi pred Švicarskim saveznim vrhovnim sudom, a to je revizija uncitralovog pravorijeka i utvrđenja ništetnosti, traje neovisno o PIXSELL-u. To je ukratko ono što sam htio kazati oko PIXSELL-ovog pravorijeka. Još jedna stvar, budući da je to povezano sa temom i na MOL-u, dakle mi smo vodeći računa o našoj ambiciji i želji da vratimo INA u hrvatsko vlasništvo, poduzeli sve što je bilo potrebno i to na najbolji mogući način kako se to radi, angažirali stručnjake, konzultante, svih agencija i pravne, energetske, financijske, ekonomske, tehničke ekspertize, napravili evaluaciju vrijednosti MOL-ovog udjela u INA-i, signalizirali drugoj strani kolika bi to bio iznos novaca koje bi Hrvatska bila spremna dati. Međutim, taj naš signal druga strana je prihvatila, zahtijevala puno, puno više sredstava. Mi možemo imati kao privatne osobe afektivni odnos, ne znam, prema nekoj mentalnoj slici, ali kao vlada ne možemo se ponašati na način da plaćamo afektivnu cijenu za nešto što prođe stručnu evaluaciju. U svakom slučaju, to je rezime aktivnosti koji se odnosi na ovaj slučaj i na MOL-a. Imate neka pitanja?